Evo sam za brzinski nadoknada na ovaj tutorial što se ga ovdje napravio bi bila, znači idete na za razvojne inženjere u opciji su u postavki sustav. Idete znači ovo to, i onda imate samo završi zadatak, znači to možete isto prekinuti, mislim upaliti. I na primjer imate desni klik, završi zadatak, nešto što inače nemate ako to ne upalite. Na primjer to isto za kustomizaciju ovoga Windowsa. Opa, kliknem sam slučajno. Tako da eto. A nadam se da ako sam vam pomogao, ostavite like, prebacite se još i vidimo se nekom tutorialu. Ćao, čao.